Kamsada Ibrelj u Ahmićima izgubila oca i majku. Brat joj je ostao invalid. I ove godine posjetila je mezarje svojih najbližih na tužnu godišnicu stravičnog zločina koji se dogodio prije 19 godina. Imam i sestru isto u Srebrenici koja je nastradala. I to je za mene sve teško. Napad na selo Ahmiće, u kojem je bilo najviše žena i djece, počeo je 16. aprila 1993. godine u ranim jutarnjim satima. Većina kuća je spaljena, mjesne džamije minirane. Među obijenim bile su 32 žene i 11 djece. U akciji Hrvatskog vijeća odbrane, kodnog naziva 48 sati pepela i krvi, nestale su cijele porodice. Ja sam izgubio svoj najbližnji, znači, od mog oca i njegovi četiri braće, 22 najbližnji. Od ti 22, možda još desetak ima koji su nisu našli. Ja još nisam našao i oca i mate. Časti sude, dobar dan. Među šestoricom bivših pripadnika Hrvatskog vijeća odbrane koji su osuđeni zbog zločina u Ahmićima i nekadašnji potpredsjednik takozvane Hrvatske zajednice Herceg Bosne Dario Kordić, koji danas izdržava kaznu od 25 godina zatvora. Godine, u kojem je masakrirano više od 100 civila. Većina protjeranih Ahmićana koja su preživjeli dešavanje iz aprila 1993. vratila se u prijašnje mjesto prebivališta. Pomaka ima, ali se tuga i dalje osjeća na svakom koraku. Napretka ima. Pa i možemo kazati u ekonomskom smislu da napretka ima, da ljudi su ono shvatili da treba raditi, bavio se poljoprivredom ili radi u firmama gdje mogu da se zaposle. Dakle, napredak mali postoji, ali svakako ta rana 93. 16. april će uvijek ostati u svim ljudima, pogotovo onim koji su preživjeli, ali onim generacijama koji dolaze, koji nisu bili ni rođeni. Sam je ti 93. i 95. Po mnogo čemu Ahmići su danas mjesto poput mnogih u bilo kojem dijelu Bosne i Hercegovine. U nedostatku posla mještani se bave poljoprivredom. Mladi kroz različita sportska i kulturno-umjetnička društva pokušavaju obogatiti svakodnevnicu. Imamo jednu teretanu u kojoj većina članova dolazi, aktivno se bave, dižu tegove. Imamo hor, ilahija i kasida, isto tako i to je. I tu smo aktivni, snimili smo par ilahija. Ima fudbalska ekipa koja nastupa po turnirima, sad za sad, pa vidjet ćemo kasnije. Načelnik općine Vitez Vlado Alilović zadovoljan je odnosima u zajednici. Ističe kako su ekonomske prilike približile Hrvate i Bošnjake koji danas često pod istim krovom priređuju za svoje porodice. Posebno je ponosan na političke odnose koji vladaju u općinskom vijeću. Nekoliko hrvatskih stranaka, jel, uvijek je imala većinu vijeća. A isto tako ću kazati, jel, da od te godine, ne znam ni ja, pa do danas, nikad se nije desilo da je HDZ ili ne znam ni ja, drugi koji participiraju hrvatskih stranaka, preglasali, recimo, evo, bošnjačke stranke, bez obzira o kojem važnom ili manje važnom pitanju je bilo govora. Što se tiče muslimana, nema ovdje u nas niko da ima neku firmu, nešto tamo vamo. Ali eto, zahvaljujući Hrvatima, dobrim Hrvatima, pravim ljudima, dobiju našim omladinci posao u FIS-u, kod Pere, u ekonomiku. Iako je veliki broj visokokvalificiranog kadra nakon rata iz Ahmića preselio u Zenicu i Sarajevo, nove generacije odlučne su ostati. Mnogi od njih, poput Semina Hrustanovića, nakon završenog studija vratit će se kući, uvjereni kako ovaj kraj ima što ponuditi. Iako su odnosi među mladim ljudima daleko od idealnih, Semin je uvjeren kako će s vremenom ovo mjesto steći snage da prigrli budućnost, jer se drugačije ne može. Moji vršnjaci, oni su krivko kao i ja. Ja sam 91. godište, znači u to vrijeme sam imao 2 godine, tako da nisam mogao nikak utjecati na taj prokleti rat koji se desio ovdje u Bosni i Hercegovini i ovo što je se desilo u Ahmiću. Znači, mi moramo živjeti zajedno, ali koliko ćemo mi imati u svojoj duši boli i koliko ćemo mi zaboraviti, to je među nama. Znači, ja neću imati nikad onu ljubav što bi trebao imati. Znači, jednostavno, politika nas dijeli na dva različita, tako da dok se ne sredi stanje u državi, ne može se sretni između nas.